Samo se umiri i opusti. Cijelo tvoje tijelo od stopala pa do vrha glave potpuno je opušteno. Dišemo opušteno i polagano. Udah, trbuh se podigne, izdah spusti. Kad se opuštamo, zaželjeti jednu želju ili donijeti neku odluku. To se naziva sankalpa. Možete ponoviti u sebi 3 puta. I budite sigurni da će se ona i ostvariti. Cijeli dan je dijete okrenuto na van. Okrenuto je svim zbivanjima koje se oko njega događaju, nekim aktivnostima, uvijek od njega se nešto kroz cijeli dan traži. Čak i kad se ono samo bira aktivnosti, to su uvijek neke aktivnosti koje usmjeravaju pažnju prema van. Ono što se događa na satovima joge je jedna samo promatranje. Dakle, šta se događa unutar mene, tko sam to ja. Ja sam između ostalog i ovo tijelo. Kako se pomiču moje ruke, kako se pomiču moje noge, u kom položaju se uopće, kako se osjećam. Kad dođem na sat joge, često puta prije samog opuštanja pitam ih kako se danas osjećate, što je sve bilo danas tijekom dana. Tako da i oni osvijeste u kojem su raspoloženju došli, kako se osjećaju, da osvijeste kako su. Laktove na pod. Dobro? Sad opet tu morate paziti da niste ni preblizu koljenima, niti predaleko, jer će vam tijelo biti u pogrešnom položaju. Nego nadlaktice i bedra moraju biti točno okomita na pod. Dakle, laktovi su ti tu, ruke su okomito, noge su okomito i sada istežemo leđa. Tu napravimo istezanje jedno. Ti gledaš prema trbuhu, sa udahom idemo gore, Izabela, i osjeti kako ti se kralježnica sagiba. Tako, i sad ponovo dolje i vratimo se. Udah, dignemo i sa izdahom sjednemo na pete. Jako dobro. Ja jogu vježbam 4 godine. Budem zdravija da me ne bole mišići i glava. Najdraže mi je kotrljanje, zato što je zabavno i razgibava kralježnicu. Najteže je mljevanje, zato što bole mišići na rukama i na nogama. Zaustavimo se na 3 sata. Dobro? Pružimo ruke, zaustavimo se na 6. 7, 8, 9. Zaustavimo se na 9. I polako ponovno prema 12. Sad smo napravili krug. Idemo to povezati. Zajedno. Cijeli krug. Sa desna na lijevo, u smjeru kazaljke na sat. Nema natjecanja sa drugima, nema kao u drugim sportovima tko je bolji u nečemu. Dakle, sami sebi zapravo postavljamo neke izazove i svaki puta kad nešto uspijemo i u nečem se pomaknemo prema naprijed, to raste jedno unutrašnje zadovoljstvo. Ono što veseli djecu na satovima joge, naročito kada se radi o nekom mlađem uzrastu i djeca su tako još uvijek motivirana raznim pričama, likovima, životinjama, svojim ljubimcima i tako dalje. A to su asane u kojima je uključeno više dinamike
dinamično gibanje ili asane koje oponašaju kretanje životinja. Kojima oponašaju neko kretanje životinje i onda vide na neki način na koji, zašto to kretanje, kako kretanje neke životinje ili oponašanje takvih pokreta koju dobrobit čini njihovom tijelu, šta razgibava. Uvijek promatramo pritom na koji dio tijela djelujemo određenom asanom, određenim položajem ili vježbom. Sad smo razgibali cijelo tijelo i pripremit ćemo se, ispružite noge pa ćemo se zajedno pripremiti za leptira. Napravit ćemo vježbu leptir, da razgibamo dobro kukove, prepone, da istegnemo noge i da nakon toga se pripremimo za vježbu disanja, pranayamu. Najprije istegnemo desnu ili lijevu nogu. Možete osjetiti malo istezanje u preponama. Leđa su uspravna, malo se isprsimo, koliko možemo više naprijed. Ramena prema natrag i koljenima prema podu. Znači istegnemo noge i malo ih lagano opustite da vam se mišići opuste, da nema više zatezanja i napetosti. Dobro, hoćemo se pripremiti onda na pranayamu. Tako da zauzmemo pravilan položaj za pranayamu. Sjednite kako želite, kako vam je udobno. Važno da je položaj udoban i da u njemu možete neko vrijeme provesti sjedeći. Ta radost koju vidim u njima, taj osjećaj da napreduju, da od onih malih, dinamičnih, aktivnih bića koji ne mogu trenutak sjediti ili provesti mirno ležeći u Ananda asani ili koji ne vladaju svojim tijelom pa te ruke, noge lete na sve strane, nikako ne uspijevaju koordinirati pokrete ili u pranayami, to im je sve naporno, teško, ne vladaju svojim tijelom i svaki put kad primijetim kod bilo koga od njih i napredak ili zadovoljstvo, neku pozitivnu motivaciju. To je ono zapravo što mene istinski raduje. Ja često puta kad dođem nakon cjelodnevnog posla ovdje na sat joge, a inače se bavim djecom i na svom poslu i privatno imam 3 djece i onda dođem na sat joge i opet sam sa djecom, ali ovo što se ovdje događa, to je nešto posebno. Neki put dođem umorna, na kraju snage i potpuno osvježena izlazim nakon sata joge van. Hvala vam, bili ste jako dobri, jako ste lijepo vježbali. Nadam se da vam je bilo ugodno danas na satu joge. Vidimo se sljedeći petak, uživajte. Hari Om.